Dobriša Cesarić, Oblak. U predvečer je iznenada, ni od kog iz dubine gledan, pojavio se ponad grada oblak jedan. Vjetar visine ga je njiho i on je stao da se žari, ali oči sviju ljudi bijehu uprte u zemne stvari. I svaki je išao svojim putem, za vlašću, zlatom ili za hljebom, a on, krvareći ljepotu, svojim nebom. I plovio je sve to više ko da se kani dići do Boga. Vjetar visine ga je njiho, vjetar visine raznio ga.